Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu večernjakovu emisiju. Naš današnji gost, gospodin je Stjepan Šterc, demograf i profesor sa Fakulteta Hrvatskih studija. Dobar dan i dobrodošli. E, dobar dan, lijep pozdrav svima, hvala na pozivu i hvala vam što otvaramo prevažnu temu za Hrvatsku sadašnjost i budućnost. Ta prevažna tema je popis stanovništva, nema sumnje, izumiremo. A sad, Upravo na toj činjenici trebamo li se ovoga, zabrinuti ili smo to jednostavno zaslužili? Pa ja bih ovako rekao, dakle kad ste postavili to pitanje, s obzirom na način za pravo političkog upravljanja na Hrvatskom, mislim da smo to zaslužili. Zašto? Zato što smo se apsolutno inolentno odnosili prema, ja bih rekao, najvažnijoj problematici e, Hrvatske. Zašto? Zato što ljudska populacija, i to ne može niko negirati, najvrijedniji dio svakog društva i prostora, a u toj ljudskoj populaciji su posebno bitna djeca jer ona donose budućnost. Prema tome, ako e, na čemu zapravo bi trebali graditi uopće ukupnu koncepciju razvoja države, ako ne na potencijalu ljudske populacije. Uhum. E sad kad ste već spomenuli politiku i uh, krivca, da li biste vi definirali ili vaše mišljenje tko je kriv u cijelom, uh, Olako, u ovom rezultatu? Da, e, najveću krivicu snosi izvršna vlast i to zapravo e, u pravilu vrh izvršne vlasti. A ta izvršna vlast je zapravo derivacija e, potpuno nedemokratskog sustava koji vlada praktički svim strankama u Hrvatskoj. Dakle, mi imamo zapravo izuzetno podijeljeno društvo gdje postoji establishment politički, upravljački i tako dalje, koji je u principu iznad oblaka i on zapravo ne dijeli stvarnost sa ostalom hrvatskom populacijom i sukladno tome i donosi odluke koje u principu više su u smislu na, njiho, na njihom opstanku na vlasti nego za pravo na dobrobit hrvatske populacije. A reći ću ukupne hrvatske populacije. Dobro, kad spominjemo aktualnu vlast, kako vi komentirate sve izjave koje su slijedile nakon objave popisa stanovništva? Pa gledajte ovako, ono, puno sam sudjelovao u tome i pratio sam to. I vidio sam zapravo da je e, politički vrh izabrao šutnju kao zlato u, u ovakvom kritičnom momentu. I tu se zapravo, kako bi, ja zapravo pročitao sam na jednom plakatu pri izbora, liderstvo se kao dokazuje u izvanrednim situacijama. Ovdje je liderstvo izostalo, dakle vrh se uopće nije oglasio. Oglasili su se, e, ja bih rekao, pobočnici i ljudi koji su niže, niže pozicionirani izvršnoj vlasti i u pravilu sa bananostima tipa ne znam treba obraniti vlast od svih postupaka negativnih i tako dalje dakle glavni krivac je u pravilu izvršna vlast uh -huh. ali ni oporba tu zapravo se ne može ga hvatati sada za ove rezultate. Evo jedan primjer, samo citirat ću. E, iz oporbe kažu prvi puta imamo situaciju u kojoj mladi e, imaju loše uvjete od svojih roditelja. Prvi put. Sad. <laughs> Gledajte ovako, ova priča traje već barem 30 godina. 30 godina mi iz struke upozoravamo, držimo predavanja, pišemo članke, analiziramo, projeciramo, definiramo modele, predlažemo rješenja i tako dalje. Gotovo 30-godišnji muk sa pravo sa strane izvršne vlasti je vezano za tu problematiku. To vrijedi i za one koje su u poziciji i one koje su u opoziciji. I sad imate situaciju da se dogodila ova kataklizma, dakle, u, kroz rezultate popisa stanovništva i naravno da je opozicija skočila na noge, li izravno počela napadati izvršnu vlast, da, da, da se razumijemo s razlogom, jel? ali ja postavljam pitanje što su oni činili u tih dakle, 30 godina, ajde nećemo uzeti 30 godina, što su činili recimo u zadnjih 10 godina ili nakon što je Hrvatska ušla u Europsku uniju, li, je li jedna od tih opozicijskih stranaka u svom programu ima demografsku revitalizaciju kao ključni strateški nacionalni problem, i da li je jedna zatražila izvarednu sjednicu Sabora po tom pitanju i da li je i jedna zapravo, da li jedna u svojim redovima ima nekog sa znanstvene razine koje, koje se bavi s tim jel? u svojim redovima koji će barem biti savjetnik. Mm -hmm. Nema. Jel? Dakle, sve se zapravo iskorištava na javnoj sceni e, u političke svrhe kako bi se dobili politički bodovi jel i to je nažalost jel, dakle, sustav koji, ja bih rekao, čak i ono razara Hrvatsku. Kad je počela ta priča u negativnom smislu? Počela je onog momenta kad je u Hrvatskoj je formirana isključiva politička vlada. Formiranjem isključivih političkih vlada nestali su kriteriji. Tad je svako mogao postati čelni čovjek i ključnih resora. Ako, je dovoj, ako se dovoljno zapravo može pokloniti vrhu stranke, ako je dovoljno poslušan i ovaj, može biti čak i ministar. U deset godina deset posto manje stanovništva. Sada neki to tumače kao sve je razlog tome, krivnja tome leže zapravo u malom broju rođenih. Ali da je situacija bila drugačija, da li bi zapravo u deset godina nadoknadili broj onih koji su iselili iz Hrvatske? Pa ne bi nadoknadili. Dakle, ovo što, što se sad događa, ta mirnoća prema toj problematici, dakle, e, sasvim sigurno ne bi rezultirala e, ozbiljnim dakle, povećanjem e, rađanja. E, da su se između ostalog posložili poticani modeli, kao što je to između ostalog predlagala struka, poticani modeli vezani, vezani, za revitalizaciju kroz klasičnu populacijsku politiku i poticani modeli vezani za selektivnu imigraciju ili povratak iseljeništva, tada bi to bila druga priča. Ali se to mm -hmm. nije dogodilo. Zapravo mi e, u, u ovih e, dakle, ajde, deset godina nemamo ni jedan ozbiljni ja bih rekao, projekt ili nijedan ozbiljniji model poticajni koji je usmjeren u tu problematiku. Koje smo projekte koji su bili ozbiljni propustili? Pa gledajte ovako, prije svega smo A pro, da, propustili smo, ajde počet ću s, ovim, s ovom selektivnom imigracijom u Hrvatskoj ili povrta Hrvatskog iseljeništva. Dakle, mi smo treća zemlja u svijetu koja ima više stanovnika izvan e, države e, u iseljeništvu i naravno da je to objektivno vrlo veliki potencijal Hrvatski. Narodna banka je prije otprilike dva tjedna izašla s podatkom da to iseljeništvo je poslalo u financijski sustav države preko 20 milijardi kuna dakle, godi, na, na godišnjoj razini. I sad vi možete zamisliti ako, je, ako, ako hrvatsko iseljeništvo ima moć financijsku poslati preko 20 milijardi svojima koji su u hrvatskoj za gradnju kuće za školovanje za kupovanje namještaja za život i tako dalje jel koliki je njihov investicijski potencijal vrlo vjerojatno kažu stručnjaci možda i tri četiri puta veći prema tome ako imate takvo bogatstvo vi morate između ostalog usmjeriti prema njemu poticajne modele povratka jel ali taj povratak se ne može zasnivati na pozivom vratite se vi u Hrvatsku nego taj povratak se mora temeljiti na investicijama hrvatskog iseljeništva u Hrvatsku. E sad, to je i irski model. Ja? Dobro, malo ću vas to prekinuti samo da vam uh, postavim uh, potpitanje. pitanje. Sad upravo u tom kontekstu koliki značaj ili uopće nema značaj ova uh, prije rezultata objavljena uh, smjernice ili politika da oni koji se vrate u Hrvatsku bit će nagrađeni i novčani. Gledajte ovako, to je, ja bih rekao, zapravo već sam to izjavio bio u javnosti pa ću sad ponoviti, dakle to je gotovo uvreda za ljude koji su napustili Hrvatsku. Zašto? Meni se sad javljaju s obzirom da smo da se vrlo često u javnosti, da smo mi osnovali ovaj, novi studij, studij demografije Hrvatskog na fakultetu Hrvatske studije, pa mi se javljaju ljudi iz hrvatskog i oni kažu da oni to mogu zaraditi u uređenim sustavima, u uređenim društvima gdje jesu, relativno lako i jednostavno. Nisu oni napustili Hrvatsku zato što su htjeli neku posebnu zaradu, ne znam, rješiti stambeno pitanje, zapošljanje i tako dalje. Jezda da je to u osnovi u principu migriranja, ali u novije vrijeme se pokazalo zapravo, sva istraživanja su pokazala da mladi napuštaju Hrvatsku primarno zbog neuređenosti Hrvatskog društva, zbog načina upravljanja Hrvatskom i zbog nesigurnosti koje osjećaju Hrvatskoj. Mm -hmm. Ako je to uvreda onima koji su iselili što je to onda za one koji su ostali? Isto. Dakle, ovi koji su ostali su mi se javili i kažu čekaj malo šterc, pa šta ne kažeš između ostalog, zašto ne daju nama 200.000 kuna da ostanemo? Prema tome, dakle, ne možete vi tako neozbiljno pristupati e, izuzetno složenom problemu, jel? nego naprosto morate e, između ostalog čitav niz, e, ja bih rekao, poticajnih mjera posložiti, pokazati zapravo da vi želite uređeno društvo, i pokazati mladima da je vama stalo između ostalog da oni ostaju ovdje jer su oni u principu nositelji ako baš hoćemo ukupnog razvoja hrvatske budućnosti prema tome to je ja bih rekao čisti politički pristup koji je vrlo vjerojatno posljedica ovih katastrofalnih rezultata popisa stanovništva Niko za pravo iz struke nije sudjelovao u tome moja pretpostavka jel nismo mi znali da se to između ostalog donosi ja bih rekao da je to ad hoc donešena odluka iz političkih razloga kako bi se između ostalog barem dijelom ublažili ovi katastrofalni rezultati popisa stanovništva. Mm -hmm. A, da li nam sad ovaj popis stanovništva eventualno i otkriva da smo um, kroz ove godine i krivo prikazivali ili barem u javnost iznosili pogrešne podatke broja iseljenih? Jesmo. Dakle, i ovi rezultati popisa stanovništva koji su zatekli mnoge, jel? su još gori zapravo. Zašto? Zato što je u ovom popisu stanovništva popisan, popisan dio fiktivnog stanovništva kao što je to u popisu 2011. godine. To je ono stanovništvo koje je napustilo Hrvatsku, nije fizički u Hrvatskoj i nije po definiciji Eurostata stalno stanovništvo Hrvatske, ali se nije odjavilo. Dakle, nije se odjavilo iz Hrvatske iz puno razloga, dakle, koristeći različite zapravo sustave i dalje u Hrvatskoj, recimo zdravstveni sustav mm -hmm. i tako dalje, ja? S druge strane ne može migracijsku politiku u zemlji voditi Ministarstvo unutarnjih poslova. Ministarstvo unutarnjih poslova mora obavljati tehnički dio posla i obavijestiti o tome Državni zavod za statistiku i migracijsku politiku mora voditi zapravo ja bih rekao puno ozbiljniji sustav i mora se temeljiti zapravo na nekakvoj znanstvenoj logici. Davno smo mi upozoravali i molili izvršnu vlast da se u Hrvatskoj uvede takozvani registar stanovništva kao što to imaju druge uređene zemlje, na primjer susjedna nama Slovenija. Taj registar stanovništva bi nam pokazao u svakom momentu koliko nas, kakvih i gdje ima i on bi bio zapravo temelj svih planiranja u zemlji, a popis stanovništva ne bi koštao 170 milijuna kao što je ovaj, nego bi koštao vrlo vjerojatno između 15 i 20 milijuna kuna. Uh -huh. Koliko su ovi popisi, odnosno rezultat popisa stanovništva, relevantni u svojoj ostaloj statistici? Pri to, mislim i na broj zaposlenih, odnosno nezaposlenih, pa čitav niz drugih statistika kojima se hvalimo. Gledajte ovako, ovaj, e, u tom popisu stanovništva je to trebalo biti sve registrirano jasno vidljivo e, i na koncu ovaj e, ono što je propušteno prije nek se išlo na popis, u popis stanovništva je propušteno zapravo pro, pro, na, pra, napraviti procjene ukupnog stanovništva Hrvatske i strukture stanovništva prema bazama koje su nama dostupne prema bazama, bazama poreznog sustava mirovinskog sustava zdravstvenog obrazovnog i tako dalje jel? da bi mi mogli procijeniti jesu li popisni rezultati relevantni i usporediti ih sa tim procjenama dalje u tom popisu nije formiran savjet za popis stanovništva kao što formiraju sve zemlje a taj savjet čine svi znanstvenici koji se bave tom problematikom jel i, ovaj, i tako da zapravo ja bi čak rekao i nisam baš siguran koliko su i ovi rezultati ovaj popis ništa relevantni ako napravimo toliko propusta na toliko različitih polja i sustavno ih radimo u kojem trenutku po vašem mišljenju će se dogoditi ta kap koja će preliti čašu ha gledajte ovako ovaj, uh, ja ću sad uh, ovdje nešto reći što će se iznenaditi od 2000 i... Uh, jedanaest od dvije tisuće godine do 2021. godine dakle u dva međupopisna razdoblja promijenila se e, e, biračka populacija e, za gotovo dva milijuna ljudi dakle negdje oko milijun i pedeset tisuća ljudi je umrlo dakle to su starija populacija koja u principu ne traži promjene i negdje oko 850 pedeset mladih je ušlo u 19. godinu starosti imalo pravo glasa to je populacija mlada koja u pravilu traži promjene traži promjene od pozicije ili opozicije njima je sasvim svejedno jel samo traži promjene kako do tih promjena nije dolazilo naravno ta mlada populacija je izgubila onaj zapravo motiv i gotovo rekao bunt u sebi i svoje zapravo odluku o traženju promjena su zamijenili s odlaskom iz hrvatske i nama se događa zapravo da Hrvatsku napušta uh, uglavnom mlađa populacija, uh, mlađe obitelji sa djecom, dakle svi oni koji u principu žele promjene i ostaje populacija uh, relativno starija uh, koja, se, koja se može zapravo na izborima tehnički dohvatiti. Vi imate danas pogotovo recimo zadnji izbori koji su bili gdje, uh, gdje je zapravo vlast osvojena sa nekih 17% posto ukupnog biračkog tijela Dakle, vi te izbore možete tehnički dohvatiti kroz organizaciju, tehničku organizaciju stranke, kroz call center, kroz baze podataka, kroz obaveze članstva s kim mora razgovarati i ga na izbore i tako dalje. I to se čini već sad u zadnje vrijeme u nekoliko izbora. Tako da je teško sad prognozirati, e, dakle, kad će se javiti taj zapravo bunt i ta, te, to traženje ozbiljnih promjena u Hrvatskoj, ali će se dogoditi onda, po mojoj procjeni, jel, kad se počnu ugrožavati temeljni sustavi u državi kad se počne recimo lomiti mirovinski sustav s obzirom na zaposlenost i ukupnu aktivnost stanovništva i tako dalje i smanjenje broja onog koji pune zapravo mirovinski sustav, tada će se ovaj zapravo odmjeno zapitati kamo uopće mi vodimo Hrvatsko. Jel? Prema vašim prognozama, kada se, ako se nastavi ovakav trend kakav pokazuje sada ovaj popis, kada se može očekivati som mirovinskog sustava? Da, da. Ja, ja sam prije možda otprilike jedno četiri godine, pet godina, radio jednu studiju, naručitelji su bili e, mirovinski fondovi u Hrvatskoj. Tu je čak i dosta bila velika studija, negdje oko 170 stranica i tako dalje. Povezivali smo zapravo demografske parametre sa svim ostalim bazama podataka. I tad je bila procjena s obzirom na depopulaciju, iseljavanje i tako dalje, je li smanjivanje aktivnosti stanovništva i smanjivanje odnosa umirovljenika i aktivnog i zaposlenog stanovništva, da će to biti najviše do 10 godina. Od tad je prošlo dakle 4 godine. Tako da je to bila procjena s obzirom na obrzavanje iseljavanja i s obzirom na ovu depopulaciju od 400.000 ljudi koja je registrirana u popisu 2021. godine, uz mirnoću političku kakvu sad imamo nama se može dogoditi da se poveća prirodni pad u 10 godina sa sto tisuća na preko dvjesto tisuća ljudi a može nam se dogoditi između ostalog da i ovaj dio preostali potencijal iseljavanja za tako napušti zemlju to je nešto što je pretpostavka jer ja ću vam sad još i ovo reći dakle kad mi koji, koji, koji dolazimo iz znanosti kad mi između ostalog radimo analize mi ne možemo i ne smije stati samo na analizama, ja, nego se mora između ostalog na osnovu tih analiza raditi projekcije kako bi upozoravali politički sustav što im je činiti. Tako da moja je procjena, dakle možda još jedno, šest, sedam godina. Kad to kažete politici, da. koji je odgovor? Gledajte ovako, ja ću vam reći jedno, još jednu stvar. Uh, ja sam zapravo bio... Uh, Četiri godine u uh, izbornom stožeru HDZ-a uh, pri samom vrhu i izbornom stožeru predsjednice na prvim onim izborima. S obzirom da dolazim s PMF-a, onda sam radio sve te procjene, ne znam, uh, varijante, uh, vjerojatnosti i tako dalje, li postavio u principu neha model na samim izborima. Čak što više, uh, tada sam bio uh, pozvan da uh, budem dio uh, savjetničkog tima predsjednika HDZ-a. Mm -hmm koje oni kolokvijalno zovu vijeće mudraca. To su svi bili bivši premijeri, zamjenici premijera i nekim čudom ja. Jel? I sad na, na prvom sastavku sam bio na jednom jedinom, poslije više nisu zvali. E, onda, dakle, tu je bio bivši premijer Franjo Gregorić pa Škegro i tako dalje. I sad su svi oni izrekli što trebaju i dođe do mene. Ja sjedim do Škegre nakon što je on izrekao svoje. Jel? I pita mene, jel bi ti Stjepan je htio šta reći. A ja njih pitam dobro, jel vi hoćete da ja nešto kažem, jel? I onda ja počnem svoju tu priču. Dakle, nama će se dogoditi da to izravno, dakle, izgovaram ono negativnosti koje nas čekaju. Dakle, druga smijeh. Dakle, oni će samo smijali, Ništa se nije dogodilo posebno, jel? Apsolutno ništa. To su onda neki šaljivi mudraci. Pa moram priznati, dakle, što se događa u političkom sustavu. Dakle, potpuno je logično da vlast bude između ostalo kritizirana. Dakle, to se radi svugdje. Dakle, ne, ne biš ti isključivo jedno hvaliti vlast. Ovdje je postavljen sustav tako da se svi dive vrhu stranke. To vi ne možete vjerovati kad dođete na sastanak kolika je to udivljenost sa vrhom stranke, njihovim postupanjem, odlukama i tako dalje. Vi nemate tu čovjeka koji će reći čekaj malo kod vodimo ovu zemlju. Jel? Dakle, nemate nema te elementarne hrabrosti. E sad kad se pojavi neko ko to izgovori, naravno on postane disident, onda ga kroz, kako bi rekao, ono, novinski sustav koji je najamna, dio najamne radne snage političkog sustava, jednostavno krenu na njega. Jel? Tako da su mene proglašavali, ne znam, kakvim i ovakvim i onakvim i tako dalje. Iako sam zapravo ja normalno postupao i postupao sam kao svaki znanstvenik kojemu je obaveza s obzirom da je proračunski korisnik također obavještavati dakle, hrvatsku javnost od onih dakle, negativnih procesa koji nas čekaju. To je naša obaveza u znanstvenom sustavu. Je, jesu li vam se obratili sad nakon ovih objava? Ne, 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 ne. Iako su, kad se, kad, kad, se, mi susretnemo, naši su susreti onako vrlo neobični jel? i nema tu nekakve ljutnje, nego se to onako kroz smijeh sve rješava i tako. Jel? Međutim, ne, ne, nisu me nazvali, niti se oni u principu čak bi rekao sude nazvati. Jer e, sve ovo što se događa, oni znaju, uh -huh. s obzirom da sam ja njima držao i predavanje na klauzurama, da sam im radio program, e, ne samo HDZ-u, ja sam barem jedno pet političkih opcija stranaka radio program e, demografske revitalizacije, jer sam smatrao da je to problematika koja nije politička, svjetonazorska, religijska, etnička, nego je to naprosto strateška, nacionalna i da oko toga treba postojati konsenzus apsolutno svih političkih opcija u Hrvatskoj. Uh -huh. Ja ću biti malo ironičan pa ću vas pitati koji će se to zadnji Hrvat ovdje smijati? Da, vi ste vidjeli ovo zapravo što je na, yes. na, na, mrežnom, sustavu, <laughs> na mrežnom sustavu. Jel? Dakle, da, čak je u toj situaciji rekao ne, ja neću otići bez obzira što sam zadnji. Ne znam da li ste to registrirali. Ovaj. Da. Da. <laughs> ja dakle, to je naš Joža, onaj, kako bi ja rekao, veliki bez obzira na sve zapravo. Jel? Ovaj, i, ali nije sve izgubljeno. Pazite. Što nam ne. činiti? Nije sve izgubljeno. Ja ću vam dati primjer uh, zemlje koju vrlo često spominjem i naravno nakon što sam spominjao vrlo često dvije zemlje e, u javnosti, onda sam i razgovarao s njihovim veleposlanicima, odnosno veleposlanicom. E, I to su bili vrlo srdačni otvoreni otvoreni razgovor, ne su sve modele meni pokazali. E, Irska je 60 tih godina pala na 2 milijuna 800 tisuća stanovnika, imala je otprilike koji mi preko 4 milijuna. I onda su vidjeli da sve odlazi, dakle, da sve odlazi oko njih, da se raspada, ali tako, i onda su počeli donositi odluku o interesu irske populacije. I s obzirom da Irska ima 15 puta više isljenika nego e, stanovnika u Irskoj, e, njihov je nevjerojatan dakle, potencijal bogatstva irskog isljeništva. I oni su zapravo postavili model prema irskom iseljeništvu e, koji je poticani mode, model ulaganja gdje su svako ulaganje irskog isljeništva u zemlju oslobodili na dobit na 10 godina. I onda su zapravo isljenici shvatili Dakle, nisu ni pozvali vratiti se u Irsku, nego su shvatili da njima i jeftinije i isplativije poslova u Irskoj nego negdje drugdje i tu je počeo, dakle, dizanje Irske. Druga, druga, drugi model je bio gdje su oni počeli poticati djelatnosti koje su se temeljile na resursima irskog prostora. Kako su počeli poticati, počeli, počeli su poticati poreznim sustavom. Oslobađali su dakle određenih poreza, dakle te sve djelatnosti koje se temelje na potencijalu irskog prostora. I to je dakle jedan od modela koji se apsolutno mora primijeniti u Hrvatskoj. S druge strane imate e, imate model e, susjedne Mađarske koja je ja bih rekao posložila klasičnu populacijsku politiku, politiku na najveću moguću razinu. Što se to dogodilo? E, bez obzira što mi živimo u modernom europskom društvu i tako dalje, još uvijek se e, gotovo 80% djece rađa iz brakova. jel i to je jasno, to je egzaktno, nema tu sad ono previše mudrovanja oko toga. Prema tome, ako je tome tako, onda je zapravo njihova, njihov politički establishment koji se temel, čiji se odluke temelje na znanstvenim projekcijama, je zapravo zaključio da je izuzetno bitno poticati stupanje mladih ljudi u brak kroz, dakle kreditne linije, dakle otvarajući prema njima kreditne linije i, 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 i ovisno o tome koliko će biti djece u tom braku koje oni potiču, taj kredit će se vraćati u postocima ili se uopće neće vraćati. Dakle to se pokazalo kao jedna od, od dakle, izvanrednih mjera i inače zapravo u ovoj situaciji kad dakle, imamo moderno društvo pa se kasnije stupa u brak i sad ne nabram sve ostalo, dakle potpuno je logično da vi potičete dakle, nešto što zapravo na, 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 na čemu se temelji budućnosti. Mm -hmm. Tako da, ali, ali opet ne, može, ne mogu to biti poticaj recimo ovog tipa koji smo mi do imali. Ja sam stalno uvjeravao stablešen, dakle sadašnji izvršni da mi moramo prema tome usmjeriti porezni sustav, odnosno porezne poticaje. Dakle, meni nije jasno kako u ovoj situaciji u kojoj mi jesmo, kako možemo mi imati iste poreze za sve prostore u Hrvatskoj, dakle za one koje su, gdje je urbana koncentracija velika i za one koji su potpuno prazni, kako možemo imati za sve djelatnosti, dakle spomenuo sam iski, iski model gdje se porezno, porezno potiču djelatnosti koje se temelje na resursima, dakle, ili recimo našim resursima u brzko-planinskim područjima i tako dalje, jel? I kako može imati se za sve obitelji? Dakle, to su te nelogičnosti i sad uvijek je bio meni odgovor kad sam ja to zabrijal, da tako kažem, oko toga, uvijek mi je bio odgovor sustav nije spreman. Dakle, sustav nije spreman. I onda sam ja u jednom momentu postavio pitanje, dobro, recite vi meni, a razgovarajući između ostalog, jer se meni javljaju poslodavci i tako dalje, I onda, I onda dobivam uh, onu spoznaju koju inače ja nemam iz svoje osnovne struke. Ja i postavio sam pitanje, recite mi, molim vas, koliki je PDV, ukupnom PDV u ukupnom PDV-u iz brdsko-planinskih područja u Hrvatskoj? Moja pretpostavka bila možda negdje 8-9%. I onda su mi ljudi koji je to, ima to struka rekli šta je tebi šterc, to je niti 1%. I ja postavljam pitanje, dobro, šta će nama onda PDV u tom prostoru? zašto između ostalog dakle ne maknemo taj porez i usmjerimo neke djelatnosti e onda je odgovor onda će se to iskorištavati ljudi će se tamo pojavljivati a stvarno neće biti to. dobro zašto, zašto, onda ne, zašto imamo uopće ono sustav koji to treba kontrolirati korigirati i tako dalje jel? tako da ovaj, u principu ništa se ne događa evo to, to je ono što, što mene totalno iznenađuje e sad si ja postavljam pitanje dakle, je li to slučajno osim što nam odlaze naši, imali Hrvatska zapravo kapacitet primiti strane državljane na jednaki način kao što su naši primljeni u stranim zemljama? Da, dakle, taj proces je počeo i to, to inače se u demografiji zove proces zamjene stanovništva kod populacija koje su malobrojne kao Hrvatska. Druga je ta priča kad vi imate preko 80 milijuna stanovnika kao što ima Njemačka, ne znam 65 Italija, Francuska i tako dalje, Onda je to druga priča. Kad vi imate populaciju koja ima, evo sad čak, čak i manje od 3 milijuna 900, vrlo vjerojatno čak i negdje oko 3 800 stanovnika, onda vi ima, kad vi imate razinu useljavanja, apsolutnu apsolutno sa razinom useljavanja, to se zove zamjena ili substitucija stanovništva. Dakle, ona je počela u Hrvatskoj prije dvije godine. Otprilike je koliko stanovništva je seli, a negdje oko jedan 2 tisuće, toliko u seli, dakle nešto malo, jedna mal, manje, 1500 manje u seli, dakle to je ta zamjena stanovništva. I ta zamjena stanovništva se zapravo vidjela i u ovom popisu stanovništva. Jer vi ste imali recimo podatak koji je na državni zavod za statistiku da smo imali 160 šezdeset nešto preko sto šezdeset tisuća prirodni pad dakle više umrlih nego rođenih a negativna vanjska va, migracijska bilanca je bila oko sto tisuća ljudi e sad dakle očito se dogodilo sljedeće da taj dio populacije koji je ušao u hrvatsku a ušao je primarno kao radna snaga koja nedostaje hrvatskoj jel da on se nije popisao kao stanovništvo hrvatske što je u principu i logično jer vi u popisu stanovništva imate intention ili namjeru to je inače definicija eurostata gdje se kaže da kad neko izjavi za da će prebivati u Hrvatskoj u sljedećih godinu dana, on se može upisati kao stalni stanovnik Hrvatske. Jel? Tako da ovaj, je to proces koji je u Hrvatskoj počeo. Međutim, e, u pravilu, dakle sve vam zemlje i one najrazvijenije, najdemokratske i tako dalje, imaju takozvanu selektivnu imigraciju. Jel? Selektivna imigracija to, je, to znači da se prihvaća ono stanovništvo koje je primarno kao radna snaga interes njihovim, njihovim gospodarstvima ta selektivna imigracija u slučaju hrvatske je može biti kako bih rekao ono još izravnija zašto zato što mi imamo više stanovnika s hrvatskim identitetom u useljeništvu nego u hrvatskoj jel? prema tome uz taj dakle uz tu selektivnu imigraciju, s obzirom na nedostatak radne snage naravno da će se morati ići na ostalu ovaj, populaciju koja, koja je nama nužna da bi se pokrila radna mjesta koja nedostaju ovaj radnici koji nedostaju u Hrvatskoj, jel? Ali mi nemamo, mi nemamo migracijsku politiku. Jeste vi negdje registrirali da postoji migracijska politika. A jesmo je li Ministarstvo za demografiju, jesmo? Jel imamo državni ured za imamo, imamo drž, e, Državni ured za Hrvate i za hrvatske imamo. Jel? Prema tome, ovaj, iako ću vam još nešto reći. Koliko nam od prosjeku odlazi novaca ako imate taj podatak zapravo na sve to što imamo, a zapravo ne činimo ništa na Ured za Hrvate, izvan Domovine na pa ja mislim, ja, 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 moja pretpostavka je sad ono koliko sam ja registriral, ja mislim da je to možda negdje oko 80 milijuna kuna. I za sam kraj koliko je zapravo relevantno ili pošteno stavljati u ovu statistiku, recimo isticati grad Zagreb ili Zadarsku županiju ili dubrovačko neretvansku županiju i govoriti aha evo imamo tri županije na kojem je najmanji broj iseljenih, iako ih ima i tamo ali šta se tu događa dakle tu se zanemaruje neš, jedan drugi proces tu se zanemaruje unutrašnja migracija gdje je stanovništvo iz isto tako ovih pasivnih dakle područja Hrvatskoj preseljava prema makroregionalnim centrima. Dakle, e, e, migracijska bilanca unutrašnjeg preseljavanja prema gradu Zagrebu je pozitivna. Isto tako prema Dubrovačkoj regiji cijeloj. S druge strane, imate neke gradove koji, koji su imali porast stanovništva, a koji su to gradovi? To su uglavnom gradovi ili urbana područja u neposrednoj blizini velikih makroregionalnih centara tipa Kastav, tipa Solin, tipa Dub, Župa Dubrovačka i tako dalje, jel? gdje se u pravilu mlado stanovništvo preseljava iz gradskih sredina prema prigradskim urbaniziranim zonama jeftinijeg, ja bih čak rekao i kvalitetnijeg stanovanja. I zato, su oni, zato oni imaju porast. Jel? Dakle, kad vi gledate u cjelini sve su županije imali, imali depopulaciju jel kad vi gledate prirodni pad dakle vi imate gotovo cijelu hrvatsku pokrivenu prirodnim padom ali ćemo zaključiti s ovim dakle ovo stanovništvo koje je iselilo iz hrvatske ono nije izgubljeno za hrvatsku to stanovništvo s obzirom da je to veliki potencijal i demografski i financijski i akademski i tako dalje treba staviti e, uključiti u ukupni život hrvatske i staviti funkcionalno jel e, u sve modele ukupnog razvoja hrvatske ali ovo stanovništvo koje nestaje prirodnim putem to je zaboravljena priča dakle ono što mene najviše zabrinjava a to se dogodilo također u zadnjih dvije godine, zabrinjava me nevjerojatno veliki prirodni pad stanovništva. Dakle, mi ćemo samo dvije godine, vrlo vjerojatno, kako sad stvari, to nemamo podatak za 12. mjesec 2021. godine, imati gotovo 50 tisuća ljudi više umrlih nego rođenih u Hrvatskoj samo dvije godine. Pa ja moram postaviti pitanje, dakle, koga to racionalno ne može zabrinuti? Gospodine Šterc, hvala vam na vašem današnjem gostovanju. Uh, molim, uh, hvala i vama i evo lijep pozdrav gledateljstvu. Pozdravit ćemo i političare jel, iz ove emisije itd. i tako dalje i dakle predložiti im da konačno počnu odlučivati, odnosno donositi odluke na temelju znanstvenih zakonitosti, projekcija i znanstvene logike. Možda ili ćemo brojati onog posljednjeg koji se smije. Poštovani gledatelji, hvala vam lijepa i doviđenja.